Inspektori ponovo na terenu kontrolišu mljekare i veleprodajne cijene mlijeka, prve kazne već ispisane. Zbog čega je maloprodajna cijena mlijeka duplo veća nego prije godinu dana? U moru poskupljenja osnovnih životnih namirnica cijena mlijeka predstavlja još jedan udar na kućni budžet. Tri djevojčice i 17-mjesečni Vasilije dio su šestočlane porodice Unčanin. Obezbijediti hljeb i mlijeko, kažu, postala je ozbiljna kombinatorika. Ovo najosnovnije, da kažemo, hljeb i mlijeko već je postalo ozbiljna kombinatorika da se to sve i obezbijedi, onako možda kako su djeca i navikla i sve, onako kako je na kraju krajeva i potrebno. A da se u prodavnicu mora ići s planiranim i prijeko potrebnim spiskom namirnica, potvrđuje i Sanja Topić, majka četvorice dječaka. 3 litre mlijeka dnevno, navodi, nisu više obaveza, već postaju luksuz. Do prije par mjeseci u maju ili junu, zato smo trebali dnevno da izvojimo negdje oko 4 marke i 80, jutros je već to 7 maraka i 70 feninga. Znači ja da kupim još i 2 litre mlijeka, to ne bi bilo dovoljno, ali kupujemo onoliko koliko možemo i koliko nam mogućnosti i uslovi dozvoljavaju. Cijene mlijeka u maloprodaji u pojedinim prodavnicama dostižu i 3 marke. S obzirom da je trenutna otkupna cijena sirovog mlijeka od 80 feninga do marke i 7, proizvođači imaju svoju računicu o cijeni u maloprodaji. Uvijek je bilo učešće farmera 60% u cijeni litre mlijeka koja se prodaje u trgovini. Prema tome, to bi sada bilo negdje marku 80. U Privrednoj komori Srpske visoku cijenu mlijeka pravdaju poskupljenjem ambalaže, ostalih inputa, ali i otkupne cijene mlijeka. U Udruženju za zaštitu potrošača kažu da je povećanje drastično, prelazi i 100%. Ako to sve uporedimo sa prošlogodišnjom cijenom, kada je cijena mlijeka bila negdje marku 10, marku 20, vidljivo je koliko je drastično sada veća cijena, ali očigledno je da je ove cijene su porasle preko 100% svih vrsta. Dodaju da nesavjesni trgovci ne poštuju mjere vlade i ograničene marže, koje su u prometu na veliko smanjene na 6%. Zbog toga i inspekcijski organi na terenu. Znači, preduzete mjere, izdati prekršajni nalozi i izdato rješenje o korekciji cijena. Vraćanje cijena na one okvire koje su zakonom i propisane. Ono što ohrabruje jeste da se u Republici Srpskoj ne smanjuje proizvodnja mlijeka. Resorno ministarstvo postiče povećanje proizvodnje, za sada 2 mljekare u Srpskoj. Omogućila i sufinansirala nabavku 1500 junica koje će kroz svoju amortizaciju, odnosno u sistemu davanja mlijeka, omogućiti dodatnih 5 miliona litara mlijeka. U Republici Srpskoj trenutno postoji 3800 proizvođača mlijeka, 3 mljekare i 1 sirana, što je dovoljno za potrebe građana.